Kada vam politički polumrtvaci poput Čačića i Hrebaka, čije stranke ne teže niti 1%, uvjetuju tko će biti ministar ključnog resora, to znači da ste politički na koljenima. Dakle, HDZ je politički na koljenima. Činjenica da je prvi predloženi ministar došao iz redova HNS-a pokazuje da u HDZ-ovim redovima nije gužva za ministarsko mjesto. Čini se da su čak i HDZ-ovci konačno shvatili da je ministarska fotelja u HDZ-ovoj vladi danas vjerojatna karta za Remetinec sutra.